Nastavak saradnje je logičan slijed događaja nakon brojnih uspjeha koje smo zajednički ostvarili u 2019. godini. Naši rukometaši i rukometašice su bili učesnici evropskih i svjetskih smotri, čime smo zadržali mjesto u krugu država koji imaju svoje predstavnike na najvećim takmičenjima i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. Uveliko smo u olimpijskoj godini, koja je veliki izazov za sve nacionalne saveze i sve sportiste, a naročito za naš, koji u svojoj trofejnoj riznici ima jedinu olimpijsku medalju koju su crnogorski sportisti ostvarili od obnove nezavisnosti. Stoga vjerujem da će rukometašice krajem marta proslaviti olimpijsku vizu, da će rukometaši u baražu u junu proslaviti prolaz na svjetsko prvenstvo i da će ovo ljeto biti uspješno i za naše mlađe reprezentativne selekcije. Ako bude tako, siguran sam da će naši momci i djevojke dati sve od sebe da opravdaju očekivanja. Ulaganja društveno odgovornih kompanija kao što je CEDIS dobit će puni smisao. Još jednom želio bih da izrazim zadovoljstvo što je kompanija CEDIS prepoznala Rukometni savez Crne Gore kao partnera sa kojim može da ispuni svoje poslovne ciljeve i vjerujem da će saradnja biti na duže staze i na zadovoljstvo obje ugovorene strane.